Riječ je o svoje vrsnoj retrospektivi jednog dijela izuzetno bogatog umjetničkog programa, odnosno koreografija koje su proteklih stotinu godina postojanja folklornog ansambla Njegoš ostavile neizbrisiv trag. Biće veoma bogat repertoar i cjelokupni program je multimedijalno spremljen, tako da će taj cjelokupni projekat nisu samo spremili igrači, aktivni igrači i reprezentativni ansambl kulturno umjetničkog društva Njegoš, već i reditelji, producenti, glumci koji su se potrudili da ugođaj bude potpun i da se publici naravno sviti. Specijalni gost koncerta je kulturno umjetničko društvo Plenac iz Toronta, ekskluzivni partner Nacionalnog ansambla Kolo za Sjevernu Ameriku. Oni su kao prijatelji htjeli i saradnju sa nama i ovog puta prilikom posjete u Crnoj gori zatražili su da odigraju sa nama koncert, a mi smo im izašli dakle, u susret. Ovo društvo datira od 1986. godine i ovog puta će se Cetinskom auditorijumu predstaviti sa nekoliko igara koje su sa prostora Južne i Istočne Srbije, a tu su također i Boselegradsko krajište, također Trojno, Šopsko i Ciganske igre. Na repertaru Kuda Njegoš naći će se igre iz Crne Gore i drugih naših krajeva koje su kao dio narodnog stvaralaštva pravi dokument o identitetu jednog naroda. Koncert će početi u 21.00, a ulaz na ljetnju pozornicu bit će slobodan.